A iz PGS-a i akcije mladih upozoravaju na ignorantsko ponašanje ravnatelja HZZO-a kada je u pitanju centar za dijalizu u Delnicama. Zabrinjavajućim smatraju samo organizaciju zdravstvene zaštite u kojoj se štedi na bolesnicima i njihovim životima. Direktoru HZZO-a Siniši Vargi poslao sam pismo kao predsjednik Županijskog savjeta za zdravlje, ali sam umjesto odgovora dobio političku prozivku putem dnevnih novina i to iz pera glasnogovornika HZZO-a, nekog doktora Korkuta. Opravdao se danas Nikola Ivaniš na konferenciji za novinare PGS-a i akcije mladih zašto o toj temi progovara u političkom kontekstu. A zapravo, kaže Ivaniš, radi se samo o tome da država svoje financijske probleme sada prebacuje na nižu razinu, županije, gradove i općine, ili pak na same pacijente. Objašnjava ljudima koji su bolesni da nisu bolesni i objašnjava ljudima koji trebaju nešto dobiti zato što su osiguranici da imaju krivo jer u stvari ne trebaju to dobiti nego si to sami moraju platiti ili kako to HZZO danas tvrdi, a to je nešto što je bitno, sad se više ne šalim, ili im to treba platiti njihova općina, grad ili županija jer je to kao neki nadstandard. Vidi, molim te, nadstandard je kad si bolestan, nadstandard je kad imaš 40 stupnjeva temperature i kad te netko treba pregledati u pol noći, to je nadstandard koji neće Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje platiti. Iz PGS-a posebno ukazuju na bešćutnost prema dijaliziranim pacijentima na području Gorskog kotara, koji više ne mogu na dijalizu u Delnice, već se moraju ponekad 2 sata duže voziti do Rijeke i natrag. Počela je priča o jednoj državnoj neosjetljivosti prema građanima. Mi možemo naravno to svesti na priču o državnoj neosjetljivosti prema Gorskom kotaru, budući da nas ona najviše boli jer je dio naše županije. To je priča o tome kako jedan kraj umire zbog toga što zapravo niko da se konačno osvrne na njega, samo zbog toga što ima mali broj ljudi pa je on manje interesantan, čak i pred izbore, kad se obično obraćaju svima.